Štipnik Talej su prepoznali i u slavnom talijanskom prvaku Varsečevu, pa su ga putem svojih skauta pozvali na treninge sa svojim vršnjacima. Stipe će i ovo ljeto otići na mjesec dana u njihov kamp. Sve ovi vrijedni rezultati nisu prošli nezapaženo, pa se Stipa našao i na popisu reprezentativaca Hrvatske u kategoriji U15. Zbog sveg navedenog smatramo da nagrada odlazi u prave ruke. Molim gospodina Stipu Jelića da dođe po svoju zahvalnicu i potpredsjednika vijeća Togu Gulana Karlovića. Još jedna zahvalnica ide